Moje ime je Dijana Kvesić i herojski sam pobijedila rak vrata maternice. Želim s vama podijeliti svoje iskustvo kako da na vrijeme zadate udarac raku i kako da se herojski vratite u život. Susret s dijagnozom raka protrese vaš svijet. Natjera vas da promišljate drugačije i promijenite prioritete. Tada odlučujete ili ćete se boriti ili ćete dopustiti da vas saznanje dijagnoze stjera u kut vlastite patnje zbog bolesti. U tom trenutku postajete fokusirani na krajnji cilj, a to je borba protiv zloćudne bolesti i pobjeda nad rakom. To podrazumijeva ustrajnu borbu. Dan po dan, pretragu po pretragu, bol po bol. Važno je da znate da se rak može pobijediti i da na tom putu niste sami. Oko nas su naši heroji. Svi ih sigurno imate. Oni su naša obitelj, prijatelji, rodbina, kolege i ljudi koji su nam životom bliski. Oni će nam sigurno biti oslonac i podrška kad je najpotrebnije. Okosnica moje pobjede nad rakom bilo je veliko pouzdanje u Boga i moja obitelj. To je bila moja snaga i zaštita. Uz njih je moj zadatak bio puno lakši. Moja borba jača, neizvjesnost tijekom procesa liječenja je bila podnošljivija i moji strahovi su bili manji. Oni su moji heroji. Nije uvijek lako, šta više često je jako teško, ali vrijedi. Jer sve promjene su na početku teške, kaotične u sredini i predivne na kraju. I svako od vas može biti heroj u borbi protiv raka. Svoju borbu vodila sam uz potpuno povjerenje u stručni tim liječnika, poslušno slijedila sve njihove upute i savjete. Pozivam vas sve da pratite ovu divnu heroik priču. Ponosna sam i sretna što smo moji sinovi i ja dali mali doprinos vašoj herojskoj pobjedi nad rakom. Nadam se da ćete uz nas pronaći svoju dodatnu motivaciju i uključiti nas u svoju svakodnevicu kako biste se vratili u život bez raka. Ne boj se, samo vjeruj i herojski zadaj udarac raku.